Na moj 64. rođendan, moj unuk Nikola me ošamario po licu. I nitko nije rekao ni riječ. Ni moja kći Marija, ni njen suprug, Marko. Čak ni njihova mlađa djeca, moji drugi unuci koji su samo zurili u svoje tanjure kao da se ništa nije dogodilo. Stajala sam tamo držeći papirnati tanjur s kolačem od mrkve i listić lutrije od 10 eura koji sam kupila tog jutra, pitajući se kada sam točno prestala biti osoba za njih. Te noći, otišla sam bez riječi. Do jutra, taj listić me učinio bogatijom za 5 milijuna i nitko nije znao. Nisam se vratila. Umjesto toga, pronašla sam jedinu osobu koju su odbacili jače od mene, Ljiljanu, Nikolinu bivšu suprugu, samohrana majka s ničim osim sna i djetetom, jedinu koja me ikada pogledala u oči i rekla hvala. Kao da je to mislila. A sada, Nikola žali. Marija želi da je progovorila. Ali ja nikada nisam bila tiša i nikada se nisam osjećala glasnije. Prije nego počnemo, pobrinite se da lajkate i pretplatite se i molim recite meni i drugima. Koja je životna lekcija koju bi svatko trebao čuti prije nego bude prekasno? Podijelite to u komentarima ispod. Hvala. Napunila sam 64 tog jutra bez ikakvih očekivanja, ali nekako me dan još uspio slomiti na način za koji nisam mislila da je moguć. Stol je već bio postavljen kad sam stigla. Plastične vilice, mlaka salata od krumpira, kupljeni kolač od mrkve na koji sam alergična i moje ime pogrešno napisano na jeftinoj rođendanskoj zastavi. Nikola, moj najstariji unuk, 19-godišnjak i arogantan kao i uvijek, bio je rasprostrijen preko vrtne stolice, pušeći elektronsku cigaretu kao da je kisik, jedva pogledavši kad sam rekla bok. Marija, moja kći, petljala je s ukrasima, pretvarajući se da ne primjećuje kako je njen suprug već pijan. Donijela sam pladanj punjenih jaja koja sam napravila tog jutra, ali nitko ih nije dirnuo. Rekla sam sebi da se samo nasmiješim, preživim, možda uživam u kolaču ako maknem glazuru. Ta iluzija trajala je oko 10 minuta. Nikola je počeo biti glasan, započinjući svađu sa svojim mlađim bratom oko nečega vezanog za video igricu. Pokušala sam se umiješati, samo s blagim, umornim, hajdemo održati mir danas. Moj je rođendan. To je bilo sve, ali on se okrenuo, ustao, došao ravno pred moje lice i rekao, uvijek se ponašaš kao da si šef. Više nisi. Trepnula sam, zapanjena, i tada se dogodilo. Ošamario me. Otvorenom rukom preko lica. Ne kao šala, ne kao pogreška. Plastična vilica u mojoj ruci pala je na tlo. Mogla sam osjetiti kako mi vrućina juri uz obraz u tjeme. Pogledala sam oko stola i čekala. Samo čekala da netko nešto kaže. Marija je problijedila, ali nije progovorila. Njen suprug se okrenuo i zgrabio još jedno pivo. Moji drugi unuci su skrenuli pogled. Nitko se nije pomaknuo. Nitko nije pitao jesam li dobro. Nitko mu nije rekao da prestane. Stajala sam tamo držeći svoj tanjur, komad kolača koji je klizio u stranu, trenutak koji se rastezao u nešto tako oštro da je boljelo disati. Nisam vrištala. Nisam plakala. Samo sam stavila tanjur na stol, posegnula u pregaču za listićem lutrije koji sam kupila tog jutra na mušicu, moj mali poklon samoj sebi, i gurnula ga u torbicu. Rekla sam, idem leći. I otišla unutra. Otišla sam ravno u gostinsku sobu, zatvorila vrata i sjela na rub kreveta, pokušavajući shvatiti što se dovraga upravo dogodilo. Moj obraz je pulsirao, moje srce je pulsiralo jače. Čekala sam da netko pokuca. Nitko nije. Nakon sat vremena ustala sam, uzela torbicu i izašla na prednja vrata. Bez pozdrava, bez pogleda unazad. Moj auto je bio parkiran 2 bloka dalje. Ušla sam, upalila motor i nisam prestajala voziti dok nisam ugledala prazan parking motela s blještavim znakom za slobodne sobe. Platila sam gotovinom, prijavila se, zaključala vrata za sobom i sjela na krevet zureći u svoju torbicu. Izvukla sam listić. Još ga nisam ogrebala. Moja ruka se još tresla. Zgrabila sam novčić s privjeska za ključeve, ostrugala brojeve i trepnula. 3 puta da budem sigurna da dobro čitam. 5 milijuna. Nisam vrištala. Nisam skakala.
Nasmijala sam se jednom nisko, gorko, a onda sam plakala tako jako da nisam mogla ravno gledati. Ne zbog novca, nego zato što mi je svijet upravo potvrdio nešto što sam godinama izbjegavala. Nisam im bila važna, ali možda, samo možda, mogu biti važna samoj sebi. Nisam spavala te noći. Plahte motela bile su krute i mirisale na izbjeljivač, a klima je tako glasno zveckala da je nadglasala moje vlastite misli, što je vjerojatno bila milost. Stalno sam gledala u listić lutrije na noćnom ormariću, očekujući da će se brojevi promijeniti, kao da će se odjednom smanjiti u još jedan mrtvi listić poput svih drugih koje sam kupila u usamljenim danima. Ali nije. 5 milijuna eura. Stajao je tamo, još stvaran, još moj. I sve što sam mogla osjećati bila je umor. Stalno sam razmišljala o Nikolinom licu nakon što me ošamario. Kako je bilo prazno. Kako me gledao kao da sam neka prepreka, ne njegova baka, ali gore od njegovog lica bilo je lice svih ostalih. Marina, tišina. Način na koji je njen suprug skrenuo pogled, kao da je to bilo nezgodno. Stalno sam ponovno proživljavala taj trenutak, pokušavajući ga shvatiti, kao da ću, ako ga pregledam iz dovoljno kutova, pronaći dio gdje sam učinila nešto čime sam to zaslužila. Ali bez obzira kako sam to okretala u svojoj glavi, sve što sam vidjela bila je istina. Postala sam nevidljiva. Više nisam bila baka ili Ana ili mama. Bila sam samo namještaj u njihovim životima. Tog jutra otišla sam u predvorje motela, dobila besplatnu kavu u papirnatoj čaši, sjela kraj prozora i napisala pismo na poleđini jelovnika za van. Pisalo je, ne zovite. Nisam izgubljena. Gotova sam. Bit ću sigurna. Ne tražite me. Ne želim biti pronađena. Nisam potpisala, samo sam je presavila i poslala Mariji kući s benzinske postaje odmah pored. Onda sam nazvala ured lutrije. Nisam željela veliki ček ili jednu od onih fotosesija. Pitala sam o anonimnom potraživanju, osnivanju zaklade. Žena na telefonu je rekla, to dobivamo češće nego što biste mislili. Rekla sam joj, sumnjam u to. Nakon toga, odvezla sam se 2 grada dalje, nabavila prepaid telefon i osnovni laptop i prijavila se u drugi motel pod imenom Luiza Karić, djevojačko prezime moje majke. Nisam se osjećala uplašeno. Osjećala sam se kao da sam upravo sišla s pozornice usred loše predstave, kao da sam to trebala učiniti prije mnogo godina. Novac je stigao na račun zaklade 4 dana kasnije i prebacila sam polovicu na novi bankovni račun pod tvrtkom koju mi je postavio odvjetnik. Samo tako, više nisam bila siromašna, ali nisam se osjećala bogatom. Ne na način koji je bio važan. Jela sam krekere s maslacem od kikirikija i gledala sudske emisije u motelskoj sobi, pitajući se je li Marija pročitala moju poruku, pitajući se je li plakala, pitajući se je li Nikola uopće primijetio da sam otišla. A onda, 5. dana, nešto se promijenilo. Scrollala sam kroz Instagram na novom telefonu, samo klikćući kroz nasumične račune pekara, jer sam nekad sanjala o otvaranju jedne dok su djeca bila mala, prije nego što se moj suprug razbolio, prije računa, prije nego što se život pretvorio u preživljavanje. I vidjela sam je, Ljiljanu, Nikolinu bivšu suprugu. Stajala je u maloj kuhinji, brašno popregači, držeći pladanj s borovnicama s ovim umornim ali ponosnim osmijehom. Natpis je glasio, još uvijek samo sanjam. Cvjetovi jeftiniji od nade. Zurila sam u to dugo vremena. Uvijek je bila ljubazna prema meni. Zvala me je gospođa Ana čak i nakon razvoda. Običavala mi je donositi čaj od kamilice kad sam imala migreni. Kad su se ona i Nikola razdvojili, nitko mi čak nije ni rekao. Samo je nestala iz obitelji kao da nikada nije postojala. Kliknula sam na njen profil. Samohrana majka, kuharica na pola radnog vremena, još objavljuje skice pekare koju je željela jednoga dana otvoriti. I odjednom, prvi put otkako sam otišla, osjetila sam nešto poput jasnoće, ne osvetu, ne inat, nešto toplije, nešto poput pravde. Otvorila sam poruke, počela tipkati, zatim izbrisala, ponovno počela. Konačno sam poslala, još uvijek želiš peći. Ljiljana nije odmah odgovorila i nisam očekivala da hoće. Tko odgovara na nejasnu poruku s nasumičnog prepaid računa koja kaže još uvijek želiš peći? Ali nešto u vezi slanja tog pitanja u svijet zapalilo je malu šibicu u meni.
Nisam mogla prestati provjeravati njenu stranicu, osvježavati, pitajući se hoće li me uopće sjetiti. Prošla su 2 dana. Onda je odgovorila, tko je ovo? Zurila sam u ekran neko vrijeme, srce mi je lupalo kao da radim nešto nezakonito. Onda sam otipkala, Ana, Nikolina baka. Sigurna sam. Imam nešto o čemu želim razgovarati s tobom ako si još u Beogradu. Čekala sam još 1 dan prije nego je odgovorila, ozbiljno si. Napisala sam, jesam. Onda mi je dala adresu kafića blizu svog stana i rekla mi da se nađemo u četvrtak u 3. Došla sam u 2:40, ruke su mi se tako tresle da sam prosula nešto svog čaja po stolu prije nego je uopće stigla. Kad je ušla, gotovo je nisam prepoznala. Kosa joj je bila čvrsto povučena natrag. Imala je tamne krugove ispod očiju i nosila je uspavanu djevojčicu. Maja, pretpostavila sam, iako ju nikad nisam upoznala. Pogledala me je na trenutak, kao da nije sigurna treba li sjesti. Rekla sam, to sam stvarno ja. I njena ramena su se spustila kao da je držala težinu godinama. Kliznula je na sjedalo nasuprot meni, nježno položila Maju u separe i rekla, što se dogodilo. Rekla sam joj sve, neuljepšanu verziju, šamar, tišinu, motel, listić, 5 milijuna. Njene oči su se raširile, isprva, a onda suzile. Nije prekidala. Kad sam završila, rekla je tiho, zašto ja? Rekla sam joj istinu. Da me uvijek tretirala kao osobu, ne kao obvezu. Da sam se sjećala kako je napravila juhu i ostavila je na mom krijemu kad sam imala prehladu, iako joj je Nikola rekao da ne treba. Da je obično pričala o otvaranju pekare i čak crtala meni je za zabavu. Želim ti pomoći da je izgradiš, rekla sam. Ti imaš talent. Ja imam sredstva. Njena usna je zadrhtala i pogledala je na drugu stranu kao da si ne može dopustiti da povjeruje. Onda je pitala, koja je kvaka? A ja sam rekla, nema je. Samo želim učiniti nešto dobro s nekim dobrim. Nije plakala upravo tada, ali ja jesam tiho iza svoje šalice čaja dok je Maja tiho hrkala u separeu. Dogovorile smo se da razgovaramo ponovo za 2 dana o logistici, lokacijama, imenima. Kad sam otišla iz tog kafića, nisam hodala. Lebdjela sam. Prvi put otkako sam napustila Beograd, osjećala sam da imam smjer. Natrag u motelu, počela sam sastavljati plan. Strukturu tvrtke, početno ulaganje, istraživanje lokalnih dozvola. Čak sam pronašla istrošeni lokal na uglu 2 bloka od osnovne škole. Jeftina najamnina, velika kuhinja. Sljedećeg dana dobila sam poziv od odvjetnika lutrijske zaklade koji me podsjetio na vremenske rokove za isplatu. Ali rekla sam mu da sada imam plan, pravi plan. Te noći stajala sam ispred ogledala u kupaonici, gledala svoj odraz, bez šminke, opuštena koža, siva kosa koja se pokazuje i šapnula, nisi gotova. I vjerovala sam u to, nisam tada znala što dolazi. Nered, tračevi, laži koje će Nikola širiti. Ali već sam znala jednu stvar, jasnu kao dan. Ljiljana je zaslužila uspon. I ja također. 2 dana kasnije, ponovno smo se sastali, ovaj put u zalogajnici blizu Ljiljaninog stana s Majom koja je bila budna i žvakala paketić želja. Dok smo prolazile kroz ideje poput 2 žene koje pokušavaju obnoviti svijet iz slomljenih komadića, Ljiljana je donijela spiralnu bilježnicu ispunjenu skicama pekare i imenima menija. Neka tako nečitko naškrabana da sam morala škiriti da ih pročitam, stvari poput rolica s medom i solju i kolača s smeđim maslacem. Izgledala je nervozno, kao da će u trenutku kad si dopusti vjerovati da ovo može biti stvarno, to nestati. I razumjela sam taj osjećaj bolje od ikoga. Živjela sam većinu svog života čekajući da se dogodi nešto loše. Rekla sam joj o lokalu koji sam pronašla, kako je nekad bila kemijska čistionica, imala dobar prostor straga za pećnice i ugao za šetnju sa školom i društvenim centrom u blizini. Pitala me je 5 puta jesam li sigurna, želim li stvarno uložiti toliko novca. I ponovno sam joj rekla istinu. Ovo nije milostinja. To je ispravak. Nisam ulazila u detalje o tome kako ju je Marija nazivala previše osjetljivom ili kako je Nikola običavao govoriti da nije dovoljno pametna da vodi bilo što. Ljiljana je već znala. Mogla sam to vidjeti u tome kako se pažljivo kretala.
poput nekoga tko je bio optužen da je previše i nedovoljno istovremeno. Nazvale smo pekaru u drugi uspon tog poslijepodneva. Njena ideja. Rekla je da se radi o tijestu, ali i o nama. Ljudima koji su bili potisnuti i opet se digli. Nisam plakala ovaj put. Samo sam se smiješila tako jako da su me obrazi boljeli. Tijekom sljedećih nekoliko dana stvari su se brzo kretale. Unajmile smo izvođača da očisti mjesto, sastale se sa službenikom za dozvole koji me prepoznao iz trgovine gdje sam nekad radila. Nije ništa rekao, ali mogla sam reći da me pokušava smjestiti. Kupile smo rabljenu opremu iz kafića koji se zatvarao, potpisale najam u gotovini i Ljiljana je počela testirati recepte u svojoj maloj kuhinjici, pekući do 2 ujutro nekih noći, dok je Maja drijemala na deki posutoj brašnom pored nje. Provela sam sate učeći kako upravljati plaćama, osiguranjem, nabavom s lokalnih tržnica, stvarima za koje nikad nisam mislila da će me zanimati s 64 godine. A sada sam se za njih držala kao za kisik. Što smo više gradile, to sam se više osjećala živom. Svaki put kad sam birala stolice ili pregledavala uzorke natpisa ili pomagala testirati omjer cimeta i šećera u pecivu, nisam samo financirala pekaru. Povratila sam nešto što mi je bilo oduzeto godinama. Pravo da budem važna. Jedne noći, Ljiljana je zaspala s glavom na pultu prekrivenom ljepljivim bilješkama i brašnom. I pogledala sam je i pomislila da ona nikada nije bila problem. Oni su bili. Znala sam da ovo mjesto neće biti samo o pecivima. Bit će o prkošenju, o stvaranju nečeg dobrog, ne iz inata, već unatoč svemu. I dok sam gledala Maju kako tetura po nedovršenom pločniku pekare, plješćući rukama dok je Ljiljana spavala s osmijehom na licu, shvatila sam da nisam razmišljala o Nikoli više od tjedan dana. Nije nazvao. Ni Marija. Možda nisu ni primijetili da sam još uvijek odsutna. Možda jesu, ali nije bilo važno jer sam pronašla nešto bolje od toga da me trebaju. Pronašla sam da me žele. Dan kad smo objesile natpis, ručno oslikanu drvenu ploču sa zlatnim slovima na kojoj je pisalo drugi uspon, nešto se u meni uklopilo kao slagalica koju nisam znala da sam gradila cijeli svoj život. Stajale smo na pločniku gledajući u njega. Ljiljana je držala Maju na boku, ja sam imala krpu za bojanje u džepu. I na trenutak nismo govorile. Nije bilo luksuzno, nije bilo uglađeno poput lanaca trgovina u blizini, ali djelovalo je iskreno, stvarno, kao da tamo pripada, kao i mi. Unutra, zrak je mirisao na kvasac i zapaljeni šećer, a pločice su još bile ljepljive u jednom kutu, ali već se osjećalo kao kod kuće. Ljiljana je transformirala kuhinju s jedva ikakvim budžetom, radeći do kasno u noć i koristeći svaki trik koji je znala iz rada u masnim zalogajnicama. Testirale smo mufine dok nam jezik nije utrnuo, raspravljale o omjerima cimeta i provodile cijela poslijepodneva samo pokušavajući usavršiti koricu na njenom piti s slatkim čajem. Naučila sam sama koristiti sustav blagajne, naručila uniforme u 3 veličine prevelike za svaki slučaj i popravila curenje u sudoperu u kupaonici s YouTube videom i kliještima koja sam kupila u zalagaonici. Bio je to posao, sve to, ali ne ona vrsta koja te iscrpljuje. Ispunjavao nas je, davao oblik praznini. Maja je postala naša neslužbena maskota. Trčala bi uokolo s malom pregačom na kojoj je pisalo šefica brašna i nudila kupcima imaginarne kolačiće dok su čekali pravi. Napravile smo meko otvaranje bez najave, samo smo otvorile vrata jedne subote i nadale se da će ljudi doći. I došli su. Ne u gomilama, ne isprva, ali dovoljno. Dovoljno da se osjećamo viđenima. Čovjek iz društvenog centra ušao je po crnu kavu i na kraju kupio 2 peciva s orasima za put. Medicinska sestra iz klinike niz ulicu uslikala je našu ploču s kredom i podijelila je na Facebooku i odjednom su ljudi počeli kapati sve. Moj kolega mi je rekao ili vidio sam vas na Fed u prijatelja. Riječ se brzo širila i svaki put kad bi se netko nasmiješio nakon zalogaja ili rekao Ljiljani, ovo ima okus kao dom, osjetila bih kako mi se nešto steže u prsima. Ne bol, ne baš ponos, nešto starije, nešto poput iskupljenja. Držale smo stvari malima isprva. 3 stavke na meniju, samo gotovina, bez luksuznog brandinga, samo dobra hrana i topla lica. Pa ipak, svake večeri kad bismo zatvorile, sjedila bih straga sa šalicom čaja i osjećala vrstu mira koju nikad nisam poznavala. Čak ni kad su moja djeca bila mala i trebala me svake sekunde.
Ovaj mir dolazio je od toga da sam željena, nepotrebna, izabrana. I još uvijek, kroz sve to, ostala sam nevidljiva online. Bez fotografija mene, bez spominjanja odakle dolazi financiranje, samo Ljiljanino lice, Ljiljanina priča, koja je već bila dovoljno inspirativna. Gledala sam je kako cvjeta, samouvjerena, odlučna, smijući se na načine koje nikad prije nisam vidjela. I pomislila sam, možda je ovo kako je majčinstvo trebalo izgledati. Jedne večeri nakon zatvaranja, Ljiljana i ja smo sjedile na sanducima mlijeka ispred stražnih vrata, dodajući bocu jeftinog vina natrag i naprijed, i ona je rekla, misliš li da im nedostaješ? Nisam trebala pitati na koga misli. Pogledala sam u nebo gdje je avion bljeskao kroz tamu i rekla, možda, ali ne dobivaju vidjeti ovu verziju mene. Samo ti vidiš. I kimnula je i kucnule smo naše plastične čaše kao da to nešto znači, jer je značilo. Bila je srijeda ujutro kad se sve promijenilo, ne s praskom, već s pingom. Ljiljanin telefon je zazvonio 3 puta zaredom dok je stavljala kroasane u grijač i zaustavila se, provjerila ga, a onda polako pogledala prema meni s napetim licem koje mi se nikako nije svidjelo. Netko je objavio o nama, rekla je. Blog o hrani. Želudac mi se okrenuo prije nego mi je i pokazala ekran. Nije bilo nacionalno, samo regionalni račun o hrani s oko 10.000 pratitelja, ali tamo sam bila ja, zamućena u pozadini, na slici snimljenoj tijekom mekog otvaranja, napola okrenuta, glave dolje, držeći pladanje mufina blizu stražnjih vrata. Objava je hvalila naše pecivo i Ljiljaninu priču, koju je djelomično podijelila s blogerom prošlog tjedna, ne shvativši da će objaviti fotografije bez upozorenja. Isprva sam pokušala disati kroz to, pokušala uvjeriti sebe da me nitko neće prepoznati iz tog kuta, ali duboko dolje, znala sam da će Nikola. I bila sam u pravu. Poslao je poruku računu pekare u roku od nekoliko sati, zahtijevajući da razgovara sa mnom. Znam da je s tobom, napisao je. Ovo je bolesno. Što ona radi s tobom? Što je ovaj izopačeni mali projekt? Ljiljana mi je pokazala poruke bez oklijevanja, ruke su joj se tresle, čeljust stisnuta. Blokirat ću ga, rekla je. Ali rekla sam joj ne još. Čekajmo, rekla sam. Da vidimo što će učiniti. Ne znam zašto sam to rekla. Možda se dio mene još nadao da će reći oprosti. Možda sam samo željela znati koliko daleko će ići. Ispostavilo se prilično daleko. Do petka, moja kći Marija nazvala je javni broj pekare 5 puta u jednom poslijepodnevu. Ostavila je 2 govorne poruke koje su počele s mama, jesi li to ti, te i završile s ne možeš samo tako nestati. Što radiš? Nisam ih vratila. Nisam mogla. Ne još. Nekad su rane još bile svježe, još osjetljive. Rekla sam Ljiljani da ću se pobrinuti za to, ali za sada imale smo posla. Serije za pripremiti, redovne mušterije za poslužiti, fakture za organizirati. Ali te noći nakon zatvaranja, vratila sam se u motel, otvorila svoj prepaid laptop i potražila svoje ime. Nisam to učinila prije. Nije bilo mnogo, samo neki javni zapisi, stari profili zaposlenika. Ali sada je bilo nešto novo. Objava na Facebooku od djevojke koja je nekad izlazila s Nikolom, nekoga koga sam jedva upoznala, koja je govorila, jeste li ovo vidjeli? Prilično sam sigurna da je to Nikolina baka u onoj novoj pekari u Beogradu. Ona koja je nestala nakon što ju je ošamario. Imala je lajkove, dijeljenja, komentare. Sada je bogata ili nešto? Nije li dobila na lutriji? Čekaj, ošamario ju je. Zurila sam u ekran dok mi oči nisu gorjele. Htjela sam baciti laptop preko sobe, ali umjesto toga samo sam ga zatvorila i sjedila u mraku, slušajući slab zujanje hladnjaka. Sljedećeg jutra, rekla sam Ljiljani da se moramo pripremiti za to, ne skrivam se više, rekla sam. Ali neću se ni objašnjavati. Ne ljudima koji ne zaslužuju odgovore. Kimnula je. Dogovorile smo se. Bez medija, bez intervjua, bez više fotografija mene. Samo nastavi peći, nastavi služiti, pusti da posao govori. Ali Nikola nije htio pustiti. Tjedan dana kasnije, pojavio se osobno.
Vozeći cijeli put iz Beograda u udubljenom bijelom sedanu bez poklopaca naplataka, koračajući ispred pekare poput psa, čekajući da netko otvori vrata. Ljiljana ga je spazila kroz prozor i odmah zaključala, spustila rolete, pozvala policiju. Nije pokušao provaliti, samo je stajao tamo 15 minuta, mrmljajući u telefon, a onda otišao tako brzo da je srušio našu oglasnu ploču. Kad sam izašla nakon što je otišao, zrak je mirisao na spaljenu gumu i nešto gorko što nisam mogla imenovati. Sagnula sam se, podigla ploču i vidjela što je netko naškrabao po njoj crnim markirom. Napustila je svoju obitelj zbog ovoga. Nisam plakala. Samo sam to obrisala i vratila se unutra gdje je Ljiljana držala Maju blizu i šaptala, u redu je, Zlatu. U redu je. Iznova i iznova. Te noći, dok sam metlom čistila brašno iz kutova i zaključavala blagajnu, shvatila sam da curenje nije samo fotografija ili objava, bio je to pukotina u brani. Moj stari život me pronašao i neće se tiho povući. Trebalo je samo 4 dana nakon Nikolinog ispada na parkingu da laž počne. Otišao je na neki mali podcast iz Beograda koji se zvao Obiteljske istine nefiltrirana, koji je vodio tip koji je nekad radio s njim kao barmen, i odjednom je moje ime bilo vučeno kroz mikrofon od strane nekoga tko me nije zvao baka. Otkako je do petka, moja kći Marija nazvala je javni broj pekare 5 puta u jednom poslijepodnevu. Ostavila je 2 govorne poruke koje su počele s mama, jesi li to ti, te i završile s ne možeš samo tako nestati. Što radiš? Nisam ih vratila. Nisam mogla. Ne još. Nekad su rane još bile svježe, još osjetljive. Rekla sam Ljiljani da ću se pobrinuti za to, ali za sada imale smo posla. Serije za pripremiti, redovne mušterije za poslužiti, fakture za organizirati. Ali te noći nakon zatvaranja, vratila sam se u motel, otvorila svoj prepaid laptop i potražila svoje ime. Nisam to učinila prije. Nije bilo mnogo, samo neki javni zapisi, stari profili zaposlenika. Ali sada je bilo nešto novo. Objava na Facebooku od djevojke koja je nekad izlazila s Nikolom, nekoga koga sam jedva upoznala, koja je govorila, jeste li ovo vidjeli? Prilično sam sigurna da je to Nikolina baka u onoj novoj pekari u Beogradu. Ona koja je nestala nakon što ju je ošamario. Imala je lajkove, dijeljenja, komentare. Sada je bogata ili nešto? Nije li dobila na lutriji? Čekaj, ošamario ju je. Zurila sam u ekran dok mi oči nisu gorjele. Htjela sam baciti laptop preko sobe, ali umjesto toga samo sam ga zatvorila i sjedila u mraku, slušajući slab zujanje hladnjaka. Sljedećeg jutra, rekla sam Ljiljani da se moramo pripremiti za to, ne skrivam se više, rekla sam. Ali neću se ni objašnjavati. Ne ljudima koji ne zaslužuju odgovore. Kimnula je. Dogovorile smo se. Bez medija, bez intervjua, bez više fotografija mene. Samo nastavi peći, nastavi služiti, pusti da posao govori. Ali Nikola nije htio pustiti. Tjedan dana kasnije, pojavio se osobno. Vozeći cijeli put iz Beograda u udubljenom bijelom sedanu bez poklopaca naplataka, koračajući ispred pekare poput psa, čekajući da netko otvori vrata. Ljiljana ga je spazila kroz prozor i odmah zaključala, spustila rolete, pozvala policiju. Nije pokušao provaliti, samo je stajao tamo 15 minuta, mrmljajući u telefon, a onda otišao tako brzo da je srušio našu oglasnu ploču. Kad sam izašla nakon što je otišao, zrak je mirisao na spaljenu gumu i nešto gorko što nisam mogla imenovati. Sagnula sam se, podigla ploču i vidjela što je netko naškrabao po njoj crnim markirom. Napustila je svoju obitelj zbog ovoga. Nisam plakala. Samo sam to obrisala i vratila se unutra gdje je Ljiljana držala Maju blizu i šaptala, u redu je, Zlatu. U redu je. Iznova i iznova. Te noći, dok sam metlom čistila brašno iz kutova i zaključavala blagajnu, shvatila sam da curenje nije samo fotografija ili objava, bio je to pukotina u brani. Moj stari život me pronašao i neće se tiho povući. Trebalo je samo 4 dana nakon Nikolinog ispada na parkingu da laž počne. Otišao je na neki mali podcast iz Beograda koji se zvao Obiteljske istine nefiltrirana, koji je vodio tip koji je nekad radio s njim kao barmen,
I odjednom je moje ime bilo vučeno kroz mikrofon od strane nekoga tko me nije zvao baka, otkako je do petka, moja kći Marija nazvala je javni broj pekare 5 puta u jednom poslijepodnevu. Ostavila je 2 govorne poruke koje su počele s mama, jesi li to ti, te i završile s ne možeš samo tako nestati. Što radiš? Nisam ih vratila. Nisam mogla. Ne još. Nekad su rane još bile svježe, još osjetljive. Rekla sam Ljiljani da ću se pobrinuti za to, ali za sada imale smo posla. Serije za pripremiti, redovne mušterije za poslužiti, fakture za organizirati. Ali te noći nakon zatvaranja, vratila sam se u motel, otvorila svoj prepaid laptop i potražila svoje ime. Nisam to učinila prije. Nije bilo mnogo, samo neki javni zapisi, stari profili zaposlenika. Ali sada je bilo nešto novo. Objava na Facebooku od djevojke koja je nekad izlazila s Nikolom, nekoga koga sam jedva upoznala, koja je govorila, jeste li ovo vidjeli? Prilično sam sigurna da je to Nikolina baka u onoj novoj pekari u Beogradu. Ona koja je nestala nakon što ju je ošamario. Imala je lajkove, dijeljenja, komentare. Sada je bogata ili nešto? Nije li dobila na lutriji? Čekaj, ošamario ju je. Zurila sam u ekran dok mi oči nisu gorjele. Htjela sam baciti laptop preko sobe, ali umjesto toga samo sam ga zatvorila i sjedila u mraku, slušajući slab zujanje hladnjaka. Sljedećeg jutra, rekla sam Ljiljani da se moramo pripremiti za to, ne skrivam se više, rekla sam. Ali neću se ni objašnjavati. Ne ljudima koji ne zaslužuju odgovore. Kimnula je. Dogovorile smo se. Bez medija, bez intervjua, bez više fotografija mene. Samo nastavi peći, nastavi služiti, pusti da posao govori. Ali Nikola nije htio pustiti. Tjedan dana kasnije, pojavio se osobno. Vozeći cijeli put iz Beograda u udubljenom bijelom sedanu bez poklopaca naplataka, koračajući ispred pekare poput psa, čekajući da netko otvori vrata. Ljiljana ga je spazila kroz prozor i odmah zaključala, spustila rolete, pozvala policiju. Nije pokušao provaliti, samo je stajao tamo 15 minuta, mrmljajući u telefon, a onda otišao tako brzo da je srušio našu oglasnu ploču. Kad sam izašla nakon što je otišao, zrak je mirisao na spaljenu gumu i nešto gorko što nisam mogla imenovati. Sagnula sam se, podigla ploču i vidjela što je netko naškrabao po njoj crnim markirom. Napustila je svoju obitelj zbog ovoga. Nisam plakala. Samo sam to obrisala i vratila se unutra gdje je Ljiljana držala Maju blizu i šaptala, u redu je, zlato. U redu je. Iznova i iznova. Te noći, dok sam metlom čistila brašno iz kutova i zaključavala blagajnu, shvatila sam da curenje nije samo fotografija ili objava, bio je to pukotina u brani. Moj stari život me pronašao i neće se tiho povući. Trebalo je samo 4 dana nakon Nikolinog ispada na parkingu da laž počne. Otišao je na neki mali podcast iz Beograda koji se zvao Obiteljske istine nefiltrirana, koji je vodio tip koji je nekad radio s njim kao barmen, i odjednom je moje ime bilo vučeno kroz mikrofon od strane nekoga tko me nije zvao baka, otkako je imao 15 godina. Ljiljana ga je prva pronašla. Pustila mi je isječak kroz svoj telefon, ruka joj je drhtala dok ga je držala i slušala sam kako Nikola kaže, jednostavno ne razumijem kako netko može dobiti toliko novca i napustiti svoju obitelj, znaš li. Mislim, odgojila nas je i onda samo nestane i sada financira pekaru osvete moje bivše žene. Voditelj se nasmijao, rekao, čovječe, to je divlje. Nikola je nastavio, glas mu je pucao na pravim mjestima da zvuči slomljeno, ne gorko. Volio sam je. Jesam. Zvao sam je svaki tjedan. Vozio bih je do ljekarne. Pomogao sam joj s računima kad sam mogao. Laži, sve to. Ja sam bila ta koja mu je davala novac za benzin, koja je kupovala njegove namirnice kad mu je kartica odbijena, koja je sjedila ispred redova u DMV u 6 ujutro da ne bi morao čekati. Ali na tom podcastu bila sam neki nezahvalni duh s debelim bankovnim računom i zamjerkom. A Ljiljana je bila manipulativna zlikovka koja je okrenula vlastitu baku protiv njega. Nisam plakala kad sam to čula. Nisam se čak ni naljutila. Samo sam se osjećala prazno, kao da je uzeo skalpel mojim sjećanjima i izrezao samo ono što mu je odgovaralo.
Epizoda se počela širiti online, isječena i podijeljena, posebno među ljudima koji su znali samo jednu stranu priče, onu glasnu. Odjednom, stranica naše pekare dobivala je ružne poruke. Sram vas bilo. Nadam se da vas karma stigne. Samo te koristi za slavu. Htjela sam izbrisati svaki komentar, vikati istinu u prazninu dok me netko ne čuje, ali Ljiljana me zaustavila. Rekla je, neka viču. Mi služimo dalje. I tako smo i činile. Ali svakog jutra nakon toga, osjećala sam kako mi se ruke sve više stežu kad sam mijesila tijesto. Svaki osmijeh mušteriji morao se probiti kroz maglu. Najgori dio bila je glasovna poruka od Marije. Nije rekla mnogo, samo čula sam. Ne znam više što da vjerujem. Nazovi me, molim te. I gotovo jesam. Gotovo sam pritisnula ponovno biranje te noći samo da joj kažem da njen sin laže, da prede zlato od slame i zakopava me ispod njega. Ali onda sam pomislila o tom poslijepodnevu na moj rođendan. Njeno smrznuto lice. Način na koji nije ustala, nije govorila, nije ni trepnula kad sam udarena. I telefon je ostao na pultu, nedirnut. Učinila sam jedinu stvar koja je još imala smisla. Pekla sam. Ribala sam tave. Učila sam Maju kako saviti salvete i gledala je kako puca od smijeha svaki put kad bi pogriješila. Stajala sam uz Ljiljanu dok je usavršavala kolačić s limunom i lavandom koji se rasprodao svaki put kad bismo ga dopunili. Postojala sam glasno, vidljivo, na najtiši mogući način. Ali znala sam da se nešto promijenilo. Pekara više nije bila samo ostvareni san. Bila je bojno polje. I htjela to ili ne, postala sam zlikovka u nečijoj tuđoj priči. Pojavila se u utorak nenajavljeno, stojeći ispred pekare u trapericama i s kapuljačom kao da je mislila da možda neće biti prepoznata. Ali znala sam da je to ona po načinu na koji je držala ramena, napeto, obrambeno, kao da se pripremala za udarac. Ljiljana ju je prva vidjela i nije ništa rekla, samo kimnula prema prozoru i otišla straga s Majom, dajući mi prostor koji nisam tražila, ali očajnički trebala. Izašla sam s krpom za suđe još u ruci, srce mi je lupalo kao da ću biti ukorena. I kad sam otvorila vrata, Marija me samo gledala dugi trenutak i rekla po bok, mama. Njen glas je pukao na pola puta, kao da se morao stisnuti pored grude u njenom grlu. I shvatila sam u toj sekundi koliko je umorno izgledala, starije nego zadnji put kad sam je vidjela, kao da se težina pretvaranja konačno smjestila u njene kosti. Nisam je zagrlila. Nisam plakala. Samo sam rekla, želiš li čaj? I kimnula je, slijedila me unutra bez riječi. Sjele smo za stolom u kutu dok je Ljiljana odvela Maju u šetnju. I nalila sam 2 šalice kamilice kao da je običan dan. Kao da ovo nije prvi put da sam vidjela svoju kćer od šamara, od tišine, od kad se svijet raspao u mojim rukama. Marija nije dirnula svoj čaj. Isprva, samo je zurila u njega. Onda je konačno rekla, nisam znala što učiniti tog dana. Kad te Nikola udario, zamrznula sam se, a onda si otišla. I mislila sam da možda trebaš vremena. Ali onda listić i Ljiljana i podcast, sve se samo. Prekinula je, teško progutala i pogledala u stranu. Nisam ga zaustavila. Trebala sam. Nisam odmah odgovorila. Htjela sam reći 1000 stvari, neke oštre, neke koje opraštaju, ali samo sam je pustila da govori. Rekla je da me pokušala zvati, slati mailove, čak je provozala pored moje kuće nekoliko puta. Ali kad je čula moj glas na Ljiljaninoj poruci na sekretarici, zaključila je da ne želim biti pronađena. Rekla sam joj da je bila u pravu, da nisam otišla zbog šamara, već zbog tišine koja je uslijedila. Da šamar može peći, ali tišina te truje iznutra. Obrisala je oči i rekla, nije dobro, Nikola. Raspada se, troši novac koji nema, pije, krivi sve osim sebe. Kaže da si odabrala nju umjesto njega. Rekla sam, nisam nju odabrala umjesto njega. Odabrala sam dostojanstvo umjesto poricanja. On se samo slučajno našao na pogrešnoj strani oboje. Marija se nasmijala gorkim, slomljenim zvukom, a onda rekla nešto što nisam očekivala. Željela bih da imam tvoju snagu. Gledala sam je dugi trenutak, sjećajući se djevojke koja mi je običavala plesti kosu dok sam pravila nedjeljne palačinke.
Tinejdžerice koja je lupala vratima, ali uvijek se vraćala reći oprosti. Majke koja je običavala tražiti savjet usred noći kad bebe nisu spavale. Nisam joj oprostila. Ne potpuno. Ne još. Ali ponovno sam je vidjela. Vidjela taj dio nje koji je još bio moj. Nismo se zagrlile kad je otišla. Samo smo stajale tamo. Dvije žene s previše ožiljaka između njih. I ona je rekla, ako se ikad želiš vratiti, vrata su otvorena. Bez pritiska. Rekla sam, hvala. I mislila sam to, čak i ako nisam znala hoću li ikad proći kroz ta vrata. Nakon što je otišla, Ljiljana se vratila s Majom koja je spavala na njenom ramenu i pitala jesam li dobro. Rekla sam, mislim da jesam. Onda sam podigla pladanje kolačića od maslaca i vratila se na posao. Jer to je ono što radiš kad ti se svijet pokuša nagnuti. Pečeš ga natrag u stabilnost. Postavile smo datum velikog otvaranja za 2. subotu u travnju. Ne zato što je značilo nešto posebno, već zato što smo bile spremne ili barem onoliko spremne koliko dvije žene koje rade na kofeinu i molitvi mogu biti. I zaključile smo da ako čekamo savršenstvo, nikad nećemo otvoriti. Objesile smo balone, napisale novi pločnik natpis koji je govorio vi. Mekano poput bakine pogače, odvažno poput njenih tajni i pečeno kao da nam život ovisi o tome. Red se počeo formirati sat vremena prije nego smo otvorile. Prvo, bile su to dvije žene iz klinike niz ulicu. Zatim, par koji je dovezao iz susjednog grada jer su čuli za nas na Facebooku. Zatim cijela obitelj koja je rekla da im je rođak poslao link na objavu o lavanda kolačiću. Radilo je. Ljudi su dolazili. Žamor je bio stvaran. I prvi sat činilo se da je svijet konačno okrenuo stranicu. Onda sam ga vidjela, Nikolu, preko puta, ruke u džepovima kapuljače, koračajući poput kaveznog psa sa zamjerkom. Zamrznula sam se na sekundu, gledajući ga kako zuri u pekaru kao da mu duguje nešto, onda sam se okrenula natrag prema blagajni i rekla sebi da nas sada ne može dirnuti. Ali pogriješila sam. Nije ušao. Umjesto toga, stajao je vani sa svojim telefonom, snimajući uživo, naređujući scenu poput izopačenog dokumentarca. Evo mjesta. Mjesta koje je izgradila s ukradenim novcem financiranim izdajom. Zamijenila nas je strancima. Moja vlastita baka. Ljudi su počeli šaptati. Nekoliko ih je istupilo iz reda. Par je otišao. Ljiljana je također to vidjela. Njeno lice se napelo i pitala je trebamo li ponovno zvati policiju, ali odmahnula sam glavom. Služimo one koji su ostali. Radile smo kroz kaos, ruke su se kretale brže, osmijesi tanji, ali atmosfera se promijenila. Onda se pojavio reporter, ne nacionalni, ali dovoljno lokalan da ima pratitelje. Pitala je može li razgovarati sa mnom. Rekla je da je samo ovdje da dobije obje strane, ali rekla sam joj pećnice su vruće i red je također. Odaberi jedno. Mislila sam da je to kraj. Ali sljedećeg jutra bio je segment na večernjim vijestima. Obiteljska svađa peče se u beogradski biznis snimkom našeg znaka. Zamagljeni snimci Nikole koji viče preko ulice i čak zamrznuti okvir mene kako brišem ruke o pregaču, izgledajući poput zlikovca u nečijoj tuđoj priči o iskupljenju. Nisam spavala te noći. Samo sam sjedila na podu pekare, prekriženih nogu, zureći u miksere kao da mi mogu objasniti kako su se stvari tako izmakle kontroli. Ali onda se dogodilo nešto što nisam očekivala. Sljedećeg jutra, žena koju nisam prepoznala ušla je. Srednje 60. meki glas, noseći pladanj domaćeg kruha od banane. Rekla je, vidjela sam vijesti. Znam tko si i samo sam željela reći hvala što nisi odustala. Nisam čak ni dobila njeno ime. Ostavila je kruh i otišla. To je bila prva. Onda su došli drugi. Pastor i njegova supruga donijeli su karticu. Umirovljena učiteljica donijela je ručno šivene salvete. Tinejdžerica je ušla plačući, rekla je da je gledala isječak i shvatila da i njena vlastita baka zaslužuje bolje. Nisu samo kupovali peciva. Ostajali su. Razgovarali su. Slikali su i objavljivali poruke podrške. Sljedeće subote, naš red se protezao oko bloka.
Buka nije prestajala. Protesti nisu potpuno nestali, ali postale smo glasnije na svoj tihi način. Svaki prodani kolačić, svaki narezani kruh, svako dijete koje je plesalo uz radio dok je čekalo broni. To su bili naši protuargumenti. Te noći stajala sam kod prednjeg prozora, pregača još posuta brašnom i gledala Ljiljanu kako se smije s 2 redovna gosta. Maja je bojala na podu pored nje i shvatila sam da ovo više nije o Nikoli ili Mariji ili čak o prošlosti. Bilo je o izgradnji nečega što ih sve nadživljava, nečega što se izdiže. Napisala sam pismo kasno jedne noći nakon što se pekara zatvorila, sjedeći u uredu s mlakom šalicom čaja i zujanjem hladnjaka koji je ispunjavao tišinu poput pozadinske glazbe za život koji nikad nisam očekivala da ću imati. Razmišljala sam o pisanju toga 10 puta prije, ali ovo je bio prvi trenutak kad se osjećalo kao nešto što trebam učiniti. Ne zbog zatvaranja, ne zbog opraštanja, već da stavim posljednji komad priče tamo gdje pripada. Presavila sam običan list papira napola i počela s njegovim imenom Nikola, a onda zastala, dopuštajući olovci da lebdi kao da sam čekala neki znak. Nije ga bilo, samo moj vlastiti dah, spori i postojan, kao da se konačno smirio u mojim prsima zauvijek. Napisala sam, nisam otišla jer si me ošamario. Otišla sam jer si vjerovao da možeš, jer su svi ostali vjerovali da je šutnja lakša nego reći ti ne. Riječi su dolazile lakše nakon toga. Rekla sam mu da sam sigurna, da se ne skrivam, da nisam odabrala Ljiljanu da ga povrijedim. Odabrala sam je jer se pojavila kad nitko drugi nije. Napisala sam, nisi zamijenjen. Uklonio si se sam. Postoji razlika. Nisam rekla da ga mrzim. Nisam rekla ni da mu opraštam. Samo sam mu rekla istinu. Da se nadam da će jednog dana razumjeti što znači graditi nešto umjesto razbijati. Da se nadam da će naučiti kako preuzeti odgovornost bez pretvaranja u predstavu. A onda, jer sam znala da će to čuti glasnije od svega ostalog, završila sam s imenom kojim me nije zvao godinama. Baka. Zapečatila sam ga u običnu omotnicu, bez povratne adrese, samo njegovo ime sprijeda i ostavila ga na pultu sa samoljepljivom bilješkom koja je govorila, isporuči klincu u kapuljači ako se vrati. Onda sam izašla, nedaleko, samo niz blok do parka gdje je Maja lovila golubove i Ljiljana pijuckala kavu iz čaše za van s nogama podignutim na klupi poput nekoga tko konačno vjeruje da pripada. Sjela sam pored nje, ne govoreći mnogo, samo gledajući svjetlo kako udara pločnik na način koji je činio da pukotine izgledaju poput zlatnih vena. Razmišljala sam o svim stvarima koje sam izgubila, vremenu, godinama, dijelovima sebe koje sam dala previše slobodno i shvatila sam da nisam ogorčena. Bila sam puna, ne samo ljubavi ili mira ili čak ponosa, već nečega čvršćeg. Izgradila sam nešto, ne samo pekaru, ne samo posao, već prostor gdje su dobri dijelovi mene mogli postojati bez isprike. Gdje je mala djevojčica mogla odrasti misleći da snažne žene nisu iznimka, gdje sam bila više od onoga čega su se sjećali i mnogo više od onoga što su zaboravili. Naslonila sam se, zatvorila oči na trenutak i nasmiješila se. Ne zato što je bol nestala, već zato što me više nije posjedovala. Bila sam ovdje. Bila sam kod kući. I prvi put nakon dugo vremena to je bilo dovoljno.